I don't know if you can hear me, but I made it across. It's really bad here, Verlaine. I think there's something here. U povijesti smo se susretali s puno video igara pravljenih prema poznatom izvanzemaljskom biću. Koliko su neke bile uspješne, toliko su druge bile totalni promašaj i razočarenje. Nakon zadnjeg susreta s alienima u igri Colonial Marines, stvari su tijekom realizacije izmakle kontrole i Gearbox software nam je servirao loš te neigriv FPS prepun bugova i mana. Sega je tom prilikom bila izdavač i pretrpjela je ogromne gubitke kako u prodaju tako i u tužbama koje su uslijedile, budući da se naslov reklamirao kao kompletniji proizvod nego što se na kraju ispostavilo. Nakon lošeg izleta Sega ipak nije odustala od reinkarnacije Aliena u današnjim videoigrama i sljedeću priliku pružila je developerima iz Creative Assembly-a. Alien Isolation također je naslov kojeg igramo iz prvog lica, budući da prema riječima developera upravo taj pristup najviše odgovara takvom tipu igara. Vi preuzimate ulogu Amanda Ripley, kćeri naše poznate štemerice Ellen Ripley iz filmske franšize Alien. Da biste u potpunosti razumjeli pozadinu priče, preporučujemo vam da ponovite gradivo i odgledate još jednom originalni Alien Ridleya Scotta, jer se upravo radnja ove igre odvija 15 godina nakon događaja iz tog filma. Amanda Ripley dobiva priliku istražiti svemirsku stanicu Sevastopol, koja navodno sadrži neke informacije o njezinoj davno nestaloj majci. Naravno, ona ne oklijeva ni trenutka i odluči posjetiti Sevastopol, ne sluteći da će tamo dočekati nešto čemu nije dorasla. Alieni su u filmovima uvijek bili fizička manifestacija neprijateljskog okruženja. Čovjek koji se našao u njihovoj blizini, bez obzira na naoružanje, većinom je bio patka koju lovac već drži na nišanu. Identičnu atmosferu developeri su željeli pretočiti u ovu igru. Vi se nalazite u ulozi plijena koji u neprijateljskom okruženju koristi sve moguće sposobnosti, stvari i osjetila da izbjegne sigurno smrt. Iako na prvi pogled ovo izgleda kao još jedna FPS igra, oružje u ovoj igri nisu predmet koji možete trajno zaustaviti nadmoćnog ksinomorfa. Stoga, napominjamo da se ni u kojem slučaju ne zavarate. Ovo je hardcore survival horror i kao takav zahtjeva puno strpljenja i hrabrosti za preživjeti u njemu. Izolacija u podnaslovu dolazi perfektno do izražaja tijekom vašeg lutanja svemirskom stanicom. Smrt prijeti sa svih strana, a oni rijetki preživjeli kreću se u malim skupinama, te na prvi susret s vama reagiraju upozorenjem, dok u sljedećem trenutku već otvaraju vatru na vas. Stoga u ovoj igri ne očekujte nikakvu pomoć, nego se uzdajte u svoje kljuse. To ipak neće biti nemoguć zadatak, budući da Amanda sposobna koristiti razne predmete, te od njih izrađivati različite bombe, mamce, prvu pomoć itd. Sve te sposobnosti bit će vam od prijeke potrebe ako želite preživjeti napade najvećeg rivala Aliena. Tu dolazimo do najveće prednosti ove igre. Iako je umjetna inteligencija ljudskih neprijatelja zavidna, što se tiče Aliena, ona je nešto najbolje odrađeno u gaming industriji ikad. Developeri su uspjeli u ovoj igri stvoriti ultimativnog predatora koji uči i reagira na vaše ponašanje. Dakle, predočimo to ovako. Ako ćete se uvijek sakrivati u ormarićima kada je on blizini, s vremenom će shvatiti, razbiti vrata i ščepati vas. Ako ćete koristiti mamce, s vremenom će ih ignorirati i uputiti se direktno prema vama. Naposljetku, nađete li savršeno mjesto za sakrivanje, bit će toliko uporan da neće napustiti hodnik koji morate proći, nego će nastaviti vrebati sve dok se vi ne pojavite. Ili će pak lukavo skočiti u ventilaciju, praviti se da se udaljio, a kada izvirite iz zaklona, baciti se na vas kao na božićnu puricu. Pritom napominjamo kako igra gotovo nikad ne vara, nego zahtjeva od vas improvizacija, te da budete uvijek korak ispred i lukaviji, jer u protivnom nemate ama baš nikakve šanse. Nažalost, taj ogroman plus ujedno je i za neke igrače prepreka koje ne mogu prijeći, pa često odustaju od ovog zanimljivog naslova.
Spomenimo još da je igra pretjerano dugačka pa će vam frustracija i stotine game overa tijekom nekih dijelova igre još dodatno produžiti boravak na Sevastopolu. Iako je igra već 3 godine na tržištu te je ostvarila odličnu prodaju, statistika kaže da je samo 16% gamera završilo Alien Isolation. Razlozi tome pronalaze se u predugačkoj kampanji, zahtjevnoj težini te strahu i nemoći koji se uvuku u vaše kosti kada se oglasi uređaj za detekciju pokreta. Grafički stil koji krasi igru na veoma je zavidnoj razini. Dok su animacije lica lagano već zastarile, ambijent i glavni neprijatelj odrađeni su besprijekorno. Naime, developeri su ovdje otišli korak naprijed te su savršeno kopirali unutrašnjost svemirskih brodova i poznatu glazbenu podlogu koja nam je ledila krv u žilama u originalnom Alienu. Stvarno je impresivno koliko su pažnje posvetili detaljima, te će i tu ljubitelji finske franšize doći na svoje. Kad smo skoro već svi izgubili nadu u dobru Alien igru, stigo je nam Isolation koji na inovativan način dočarao rivalstvo između glavne heroine i poznatog Xenomorfa. U nedostatku dobrih igara sličnog žanra, ona još dan danas djeluje kao pravo osvježenje. Zanimljiva je ideja i priča kojim se ova igra uklopila u već zasićeni serijal stvorila istovremeno dobru podlogu za nadolazeći nastavak, koji će nadamo se jednom gledati svjetlo dana. Do tada, impresivna reinkarnacija filmskog ambijenta i napeta igra mačke i miša moraju vam biti dovoljni razlog i izazov da se zaputite u Alien Isolation.